nastupati folkloraši. Folkloraši, imate malo strpljenja, u međuvremenu ću ja vama nešto ispričati. S obzirom da je večeras pretežno glazbeni program, onda ću vam ispričati sljedeće podjele prema glazbenim instrumentima, podjele muškaraca. Muškarac između 17 i 20 godina je poput flautiste, izvadi instrument i odmah svira. Muškarac između 20 i 30 godine je kao violinist, minutu naštimava i cijeli sat svira. Muškarac između 30 i 40 godine je kao basist, sat vremena naštimava, a 5 minuta svira. Muškarac između 40 i 50 je kao trombonist, 2 puta zatrubi i gotovo je s muzikom. Muškarac od 50 do 60 godine samo stalno naštimava, a drugi sviraju za njega. Muškarac od 60 do 70 godine ne naštimava, ne svira, samo savjetuje, pametuje i pokazuje. A muškarac od 70 i više razmišljaju čemu služe instrumenti. Folklorna ljubav, izvolite. Oh, this is...